Od malena je kuhinja bila moje osobno bojno polje. Ne u smislu zdrave konkurencije, već kao stalnu pozornicu ocjenjivanja i kritike. Moji roditelji, bake i djedovi, ujaci, činilo se da imaju unutarnji žiri za svako jelo koje sam se usudila stvoriti. Presoljeno, govorila bi moja baka, naboravši čelo s preciznošću nemilosrdnog glavnog kuhara. Nedostaju začini, uzvraćao bi moj otac, kao da je kulinarska umjetnost egzaktna znanost, a ja nemarljiva učenica. Pokušavala sam, kunem se da jesam. Gledala sam sve kulinarijske emisije, čitala knjige i časopise, eksperimentirala s odvažnim kombinacijama. Ali činilo se da ništa nije dovoljno. Svaki frustrirajući pokušaj bio je još jedan čavao u lijes moje samopoštovanja, konstantan šapat koji je odjekivao u mojoj glavi. Nemaš talent za to. Najgore od svega bila je usporedba. Moja rođaka Karolina bila je hvaljena za svoje kulinarske vještine još od djetinjstva. Njezini kolačići bili su umjetnička djela, njezina jela simfonije okusa. I naravno, uz svaku pohvalu njoj dolazila je sjena moje vlastite neadekvatnosti. Zašto ne naučiš od Caroline? Pitali su, s najboljim namjerama, ali s učinkom preciznog udarca u moje srce. Došao je trenutak kad sam izbjegavala kuhinju po svaku cijenu. Radije sam prala suđe nego se suočila s razočaranim pogledom moje majke, dok je kušala moju presuhu piletinu. Strast koja me jednom pokretala postepeno se gasila, ugušena tuđim očekivanjima i mojom vlastitom nesigurnošću. Ali duboko unutra plamen je još postojao, slab žar koji je odbijao ugasnuti. Znala sam da volim kuhati, da osjećam ogromno zadovoljstvo pretvarajući jednostavne sastojke u nešto posebno, hraniti ljude ljubavlju i okusom. Samo sam trebala pronaći način da ponovno zapalim taj plamen, da dokažem sebi da sam sposobna. Ideja o bistrou pojavila se kao bljeskanje nade usred tame. Mjesto gdje bih mogla stvarati bez okova, gdje bi se recepti moje bake miješali s mojim vlastitim izumima, gdje bi okus bio važniji od savršenstva. Mjesto gdje bih mogla biti ja sama, bez potrebe da se uklapam u unaprijed postavljene standarde. Prodati sve što imam bila je riskantna, gotovo ludačka odluka. Ali trebala sam vjerovati u sebe, staviti sve karte na ovaj san. I duboko sam znala da, čak i da sve pođe po zlu, barem bih pokušala. Barem bih dala priliku onoj obeshrabrenoj djevojci koja je jednom sanjala postati šef. A sumnja koja me izjedala, hoću li uspjeti, bila je glavni začin u mojoj potrazi da dokažem suprotno. Bili tvrdoglavost bila dovoljna. Renoviranje mog utočišta konzumiralo je svaku sekundu mog dana i svaki cent mog budžeta. Bojala sam zidove, brusila stolice, birala svaki detalj uređenja s obsesivnom pažnjom. Htjela sam da svaki kutak bistroa prenosi istu toplinu i brigu koju sam osjećala kuhajući. Sjećam se večeri prije otvaranja kao da je jučer bila. Nisam mogla spavati. Tjeskoba me izjedala iznutra, pomiješana s trunkom straha. Hoće li se itko pojaviti? Hoće li se ljudima svidjeti moja hrana? Jesam li počinjala najveću grešku svog života? Provela sam noć bez sna, pregledavajući jelovnik, čistila kuhinju po 10. put, palila i gasila svjetla da se uvjerim da je sve savršeno. Kad je sunce počelo izlaziti, bila sam iscrpljena, ali osjećala sam neobjašnjivu energiju koja me gurala naprijed, kao da me cijeli život pripremao za taj trenutak. Prvi sati bili su spori, mučni. Sa svakim gostom koji je ušao, moje srce je zalupalo. Promatrala sam svaki zalogaj, svaki izraz lica, pokušavajući razlučiti da li im se sviđa ili ne. Pohvale su bile kao balzam za moju ranjenu dušu. Svaka kritika ubod u moj ponos. Drugog dana nešto se promijenilo. Poznata gastronomska novinarka iz grada pojavila se bez najave. Odmah sam je prepoznala i osjetila kako mi noge drhte. Naručila je najjednostavnije jelo s jelovnika, risotto od limuna koji sam naučila od bake. Dok je jela, promatrala sam je izdaleka, sa srcem u grlu. Zatvorila je oči na trenutak, kao da je kušala svaku zrno riže. Kad je završila, pozvala me je do svog stola. Ovaj risotto je izuzetan, rekla je s iskrenim osmijehom. Ima okus doma, djetinjstva, ljubavi. Sljedeći tjedan njena kritika izašla je u svim novinama i specijaliziranim stranicama.
Pohvalila je hranu, ambijent, moju strast za kulinarske umjetnost. Opisala je moje utočište kao oazu okusa usred džungle pretencioznih restorana u gradu. Od tog dana sve se promijenilo. Red na vratima počeo je rasti, rezervacije su se rasprodale za nekoliko sati, moje ime počelo je kružiti u najvažnijim gastronomskim krugovima. Odjednom sam bila najkomentaranija šef u gradu. Djevojka koja nema talent za ništa postala je ogroman uspjeh. Ali hoće li ovaj iznenadni uspjeh promijeniti mišljenje onih koji su uvijek sumnjali u mene? I što je važnije, hoću li uspjeti podnijeti pritisak održavanja mog utočišta na vrhu? Poplava gostiju i pohvala bila je zagušujuća. Odjednom su svi htjeli dio mog utočišta, mjesta koje je do prije nekoliko tjedana bilo samo ludi san u glavi jedne obeshrabljene kuharice. Intervjui su se množili, pozivi na gastronomske događaje pljuštali su, a moj telefon nije prestajao zvoniti. Osjećala sam se podijeljena između euforije uspjeha i stalnog straha da je sve to pješčani dvorac spreman se srušiti. Radila sam neumorno, stvarala nova jela, nadgledala svaki detalj, pokušavajući održati kvalitetu i brigu koje su osvojile goste. Usred sve te gužve, jedno ime počelo se često pojavljivati. Karolina, moja rođaka. Ona, koja je uvijek bila model kulinarskog savršenstva u obitelji, sada je bila moja konkurentkinja. Barem, tako su mediji i neki članovi obitelji učinili da izgleda. Izbjegavala sam razmišljanje o tome, fokusirajući se na svoj rad. Ali neizbježno, usporedba se vratila da me progoni. Jesam li dovoljno dobra? Je li moj uspjeh samo stvar sreće? Vidi li me Karolina kao prevaranticu? Jednog dana dobila sam neočekivani telefonski poziv. Bila je to moja majka. Nesiguran glas s druge strane slušalice zabrinuo me. Kćeri, možemo li razgovarati? Prihvatila sam poziv na ručak. Restoran koji je izabrala bio je elegantan, sofisticiran, suprotnost od toplog ambijenta mog utočišta. Osjetila sam čvor u grlu ušavši, kao da me svaki luster i konobar sudi. Moja majka čekala me je za stolom blizu prozora. Primijetila sam dublje bore oko očiju, blago osjeđalu kosu, kao da je vrijeme brže prošlo za nju nego za mene. Ručak je počeo neugodnom šutnjom. Pohvalila me je zbog uspjeha bistroa, ali primijetila sam trun nesigurnosti u njezinu tonu. Vrlo smo ponosni na tebe, kćeri, rekla je konačno. Uvijek smo znali da imaš potencijal. Osjetila sam mješavinu bijesa i nevjerice. Uvijek ste znali? Ponovila sam drhtavim glasom. Cijeli život govorili ste mi suprotno. Riječi su izašle kao krik zarobljen u grlu godinama. Kritike, usporedbe, stalna osjećaj neadekvatnosti. Sve je isplivalo na površinu. Moja majka je uzdahnula, skrenuvši pogled. Samo smo htjeli tvoje dobro, opravdavala se. Nismo htjeli da se frustriraš. A frustrirale ste me još više, uzvratila sam. Spriječile ste me da vjerujem u sebe. Šutnja se ponovno spustila između nas, gusta i teška. Znala sam da taj razgovor neće promijeniti prošlost, ali trebala sam reći što osjećam. Trebala sam se suočiti s boli koja me pratila tako dugo. Odjednom je moja majka uzela moju ruku. Njezini prsti bili su hladni i drhtavi. Oprosti mi, kćeri, rekla je s očima punim suza. Znam da smo pogriješile, ali obećavam da ćemo pokušati drugačije. Suze su počele teći po mom licu. Nisu bile suze bijesa, već olakšanja. Po prvi put nakon mnogih godina osjetila sam da mogu disati. Ručak je završio bez velikih rješenja, ali s obećanjem novog početka. Znala sam da će put pomirenja biti dug i težak, ali bila sam spremna pokušati. Sljedeći dan dobila sam neočekivani poklon. Buket cvijeća i poruku od Caroline. Čestitam na uspjehu. Voljela bih upoznati moje utočište. Je li bila iskrena? Je li rivalstvo bilo samo izmišljotina moje glave? Odlučila sam dati priliku. Pozvala sam je na večeru u bistro, spremna ostaviti prošlost iza sebe i izgraditi novi odnos. Ali hoću li uspjeti nadvladati sjenu usporedbe koja me progonila toliko godina? I što je važnije, hoće li moja obitelj konačno prihvatiti moj uspjeh bez rezerve? Večera s Karolinom učinila me je nervoznijom od otvaranja bistroa. Pripremila sam poseban stol s najljepšim cvijećem i najboljim pogledom na ulicu.
Htjela sam da se osjeća dobrodošlom, da shvati da stvarno želim primirje. Dok sam čekala, mentalno sam proživjela svaki trenutak našeg djetinjstva, svako natjecanje, svaku pohvalu njoj koja je odzvanjala kao kritika meni. Pokušala sam pronaći početnu točku za iskren razgovor, zajedničko tlo gdje bismo mogle graditi nešto novo. Kad je stigla, bila sam iznenađena. Carolina je bila još ljepša nego što sam se sjećala, sa sjajnim osmijehom i pogledom koji je odavao iskrenost. Zagrlila me je s toplinom, kao da između nas uopće nema rivalstva. Tvoj bistro je prekrasan, rekla je, diveći se uređenju. Može se osjetiti ljubav u svakom detalju. Te riječi odmah su me razoružale. Osjetila sam da se mogu malo opustiti, da možda večer neće biti tako teška kako sam zamišljala. Počele smo razgovarati o nebitnostima, obitelji, vremenu. Isprva smo izbjegavale temu kuhinja, bojeći se da ne razbudimo natjecanje. Ali neizbježno je tema iskrsla. Čitala sam kritiku o tvom rizotu od limuna, rekla je sa sjajem u očima. Moja baka je također pravila sličan. Bio mi je najdraži. To je bila točka povezivanja koju sam trebala. Počele smo razmjenjivati recepte, prisjećati se priča iz djetinjstva, dijeliti strast za kuhanje koja nas je ujedinjavala. Otkrila sam da Carolina diviri moj rad, da se inspirira mojom hrabrošću slijediti snove. Uvijek sam te poštovala, priznala je, zato što si tako autentična, zato što se nisi bojala biti drugačija. Bila sam iznenađena. Nikad nisam zamislila da me Carolina vidi na taj način. Uvijek sam mislila da me smatra neuspješnicom, sjenom njezinog savršenstva. Ja sam također tebe poštovala, odgovorila sam iskreno. Zbog tvoje discipline, zbog tvoje besprijekorne tehnike. Shvatila sam da je rivalstvo velikim dijelom bilo izmišljotina moje glave, projekcija mojih vlastitih nesigurnosti. Carolina je bila ljubazna, talentirana i velikodušna osoba. I ja sam konačno bila spremna vidjeti je izvan sjene usporedbe. Na kraju večere ponovno smo se zagrlile. Obećale smo ostati u kontaktu, razmjenjivati recepte i možda čak raditi zajedno u budućnosti. Osjetila sam da se otvaraju nova vrata, prilika da izgradim istinsko prijateljstvo s rođakom. Sljedeći dan, moji roditelji pozvali su me na večeru kod kuće. Isprva sam okljevala, bojeći se da neću ponovno proživjeti napetosti prošlosti. Ali odlučila sam prihvatiti poziv, spremna dati priliku pomirenju. Kad sam stigla, stol je bio postavljen s najboljim posuđem. Kuća je mirisala na domaću hranu, a roditelji su me čekali s osmijehom na licu. Po prvi put nakon mnogih godina osjetila sam da sam kod kuće. Tijekom večere hvalili su me zbog uspjeha, pitali o bistrovu i pokazivali pravi interes za moj rad. Primijetila sam da se pokušavaju, da se trude prihvatiti me onakvom kakva jesam. Na kraju večeri, moj otac pozvao me je u stranu. Činio se nervoznim, kao da se sprema na priznanje. Kćeri, moram te zamoliti za oproštenje, rekao je drhtavim glasom. Bio sam prestrog s tobom u prošlosti. Nisam znao prepoznati tvoj talent. Oprosti mi. Suze su počele teći po mom licu. To je bio trenutak kojeg sam čekala godinama, odobravanje kojeg sam toliko trebala. Opraštam ti, tata, odgovorila sam, snažno ga grleći. Znam da me voliš. U tom trenutku osjetila sam da se rana isključenosti počinje zacjeljivati. Javno priznanje bilo je važno, ali priznanje obitelji bilo je ključno. Međutim, život mi je pripravio još iznenađenja. Pojavila se neodoljiva ponuda za proširenje mog utočišta od uglednog investitora. Jesam li bila spremna na taj sljedeći korak? I kako će ta odluka utjecati na moj odnos s obitelji sada kad se konačno razumijemo? Mjesec dana kasnije, dok sam razmotravala ponudu investitora, dogodilo se nešto što je promijenilo sve. Carolina je došla u bistro, ali ovaj put nije bila sama. Sa sobom je dovela stariju ženu koju nisam prepoznala. Ova je moja baka Marija, rekla je Carolina nervozno. Ona ima nešto važno za reći. Stara žena pogledala me je dugim, ispitivačkim pogledom, prije nego što je progovorila slabim, ali jasnim glasom. Draga djeco, vrijeme je da znate istinu. Recepti koje obje koristite nisu iz naše obitelji. Moja krv se zaledila. Što mislite pod tim? Baka Marija duboko je udahnula. Tvoja baka Ana i ja krale smo te recepte od jedne žene prije 40 godina. Bila je to kuharica u bolnici gdje smo radile.
Zvala se Izabela, bila je izbjeglica iz Italije. Ona je bila pravi genije kuhinje. Karolina i ja gledale smo jednu drugu u šoku. Ali, zašto? Promucala sam. Izabela je umrla u nesreći prije nego što je mogla napisati svoju kuharujicu. Mi smo uzele njezine recepte i davale ih našim obiteljima kao naše vlastite. Ana i ja dogovorile smo se da nikad nećemo reći istinu. Stara žena je zaplakala. Ali kad sam vidjela kako se vi dvije patite, natječete, sve je ovo bilo zbog ukradenih snova druge žene. U tom trenutku shvatila sam šokantnu istinu. Sve kritike, sve usporedbe, sav osjećaj nedostojnosti nastali su zbog laži. Moja obitelj me je kritizirala ne zato što nisam bila dobra, već zato što podsvjesno nisu bili sigurni u vlastite obiteljske recepte. Postoji još nešto, rekla je baka Marija drhtavim glasom. Izabela je imala kćer. Bila je trudna kad je umrla. Dijete je preživjelo i dano je na posvojenje. Moje srce je prestalo kucati. Pronašla sam stare dokumente u Aninoj stvarima. Ti si Izabelina unuka. Posvojili su te kad si bila beba i dali Ani i djedu da te odgajaju kao svoju. Svijet se okrenuo na glavačke. Sve moje pitanje o tome zašto osjećam takvu neobičnu strast za kuhanje, zašto mi prirodno ide, odjednom je imalo smisla. Tvoja prava nonna bila je genij kuhinje, šapnula je baka Marija. A ti si nasljeđena njen dar. Zato su tvoja jela toliko posebna. Nešto u tvojoj duši prepoznaje pravce okuse koji su umrli s njom. Suze su pljuštale po mom licu. Moja cijela životna priča bila je laž. Obitelj koja me je kritizirala nije bila moja prava obitelj. Žena čije recepte sam pokvarila bila je moja prava baka, čiji sam dar nasljeđena. Moje utočište, rekla sam kroz suze, nije bilo moje utočište, bilo je njezino, Izabelino. I tada sam shvatila zašto se ponekad osjećam kao da neki nevidljivi duh vodi moju ruku dok kuhati. Zašto znam kako nešto okusiti prije nego što to naučim. Nisam bila neuspješnica koja je konačno uspjela. Bila sam nasljeđenica ukraden talenata koji je konačno pronašao put kući.